I dobar dan, dobrodošli na ovu epizodu Alien Isolation. Uživajte. Evo ga. Već sam zaboravio. Aha, da, puno puta smo krepali. Što trebamo aktivirati ovo dolje sve. Evo, dok se sjetim. Danas sam se prošli puta se toliko iznervirao. Da više nisam imao uopće volje igrati. Ajde. Ajde, brzo. Ne, znao sam. Već sam zaboravio na ovo. Čekaj, što je? Aha, trebam počekati da sam. Ne. Još ova drugoga. Sad. Ma zapravo. Ne idem tamo. Idem ja radije pa safe. Jo. Ovo je bilo blizu. Skoro nam se safe stavi života. A ovaj puta sam bio brži. Ovaj puta ne znači da će biti tako. I budući. Da, ovdje. Još imam samo 95. To je da ga jedan put, dva puta otjeramo i to je to. O ne. Koliko imamo još? To je dolje valjda. Ranferit. Valjda idemo u dobrom smjeru. Daj ti meni samo bočice za flamethrower. Nema. Ovdje. Ovaj smjer. Trebao sam to tamo stisnuti. Pretpostavljam da ovdje. Ne. Ovo mogu ovdje. Dobro, idemo ovdje. Čekaj, šta? Niti ovdje ne mogu nigdje. Čujem ga negdje.
Gdje sam vjerujem da trebamo ovdje ići? Ne trebamo pre nešto ugasiti. Oh. Oh fuck. Još nešto. Ja sam nešto... Aha, ovdje. Ja, jesam. Baš sam šašav. Dobra. Kome sad? A daj. Čekaj. FFS verzo. O, čekaj, dobro sam. Da sam išao ono, da se spasim i ovo. Dobro je. Dobro je. Treba nam još vatre, a sve manje. To sam ovo ipak mislim previše trošio na početku, nisam znao koliko mu treba da ga otjeram. I sad mi već pa nestao. Ništa ispod. Već je tu. Daj nam. Ne. Kako trebam ići? Gdje je to? Ono sad će ne da usput naći neki safe. No. Ma ko te fučka. Čekaj sam. Ovdje trebam ići. Ovdje. A kako? Ovdje. Kako im to su jedina vrata. To sam nadam da nas ne može ubiti dok ovo hakiramo. Ček. Ne, ovdje je safe. To te ja pitam. Obožavam ovaj safe. A sad. Čisto imamo dvoje koja treba ići. Trebamo ići ovdje. Ja mi se samo stavimo ovdje. Valjda. Ajde. Da, dobar je smjer. Kao pjesna se valja jezio. Daj mi nešto s flamethrowera, svi škrtare. Trebam ići ovdje, zato mi trebalo na plazu.
Ne, imam to. Ajde. Ajde, to je to. Wait, The lab can be separated from the main station. Bring it back online and systems can reconnect. Pretpostavljam dolje. Soros 47, imam municije za flamethrower. Oh, cool. Čekaj, idem pogledati imam to. Valjda ću uspjeti s toliko malo. WTF. Ja trebam ići ovdje unutra, 100%. Pst. Fakat. Mada. Nice. Da bi trebalo ići ovdje unutra. Možda podzemno. Da idu. Ne, ima ovdje za tamo. Možda. Nadajmo se. I safe ovdje. Čekaj. Ne. Pa šta ne mogu ovdje? Lijepo. Nema više moram. Natrag se vratiti tamo je. Bez veze. Kako da onda resetira? Možda tako, tamo nekog. Znači da je... trebam taj cijeli krug napraviti da bi ja došao ovdje, da bi išao ovdje unutra. Dobro. Dobro. Bez veze. A dobro. Ja to mogu. Čekaj, možda mogu ovdje samo. Nema nigdje.
Ja sam ju samo kretati. Gdje sam tek? Uh-oh. Otišao je. Bar se nadam. Nije tu. Ne, di je? Znam šta mi je cilj, samo treba doći do tamo, leda unutra. Kako je da sad idem unutra? Na dobrom smo putu, da. Ovdje je safe. Trebamo samo... Ajde. I još jedan safe je tu. Tako. Idemo dolje. To... To je ovo tamo je računalnik. Ovdje imamo safe pa. Da. That's it. I can see a power spike. Now, reconnect the lab systems just about to pull from the console in the central lab. We're counting on you, Ripley. Hazardous material detected. Pa okej. Ne, ulaze ovdje. Dobro, isto ako idemo ovdje ili ako idemo... Ovdje čak možda duži put idemo i samo ovdje. To je tamo gdje smo prvi puta mislili da možemo ići. Samo čija. Polako. Nigdje nas ne žure. Mislim da je to ovdje. Da. Osjeća da je on ovdje negdje. Activate. Okay. Sad kog da uopće idem, a to sam ću se vratiti znači ovdje.
Ne znam di je, možda je to prije bolje. Attention. Please remain calm and proceed to the nearest exit. Ovdje. Ups. Attention. Please remain calm and proceed to the nearest exit. Ajde, mrš. Dobro. Uh-oh. Attention. Huh. Please remain calm and proceed to the nearest exit. Ovo je bilo čudno. O, dobro smo konačno ovo. Već imamo 2. Ajde. Attention. Please remain calm and I'm proceed sorry, to the Ripley. nearest exit. Facility exit procedures underway. Stand clear of the doors. To... Ne. Si ti ozbiljan? Si ti ozbiljan? Samo da je još malo priček. Si ti ozbiljan? Ma da. Spy for gravity backup. Ko je to? Da. Koja je to budala? Ljudi, evo ćemo završiti ovaj video Alien Isolation. Ako ste uživali, stavite like i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. Uživajte.